Изложба Джемал Биедич 1917-1977 2017 rađena je po knjizi Džemal Bijedić politička biografija autora profesora doktora Husnije Kamberovića. Ona prati rad i političko djelovanje Bijedića od studentskih dana preko drugog svjetskog rata, svih funkcija u institucijama do savezne vlade i tragičnog okončanja njegovog života. Mislim da je Bijedić bio jedan od rijetkih političara za koga se može reći da je u socijalističkoj Jugoslaviji, dakle za koga se može reći da je aktivno sudjelovao u izgradnji i razvoju jugoslavenske vanjske politike. Obično se smatra da je vanjska politika u Jugoslaviji bila rezervirana isključivo za predsjednika države, dakle za Tita, ali je ovdje, dok je Džemal Bijedić bio predsjednik vlade, uočljivo da je Bijedić, posjetivši više od 40 zemalja, 42 zemlje ukupno je on posjetio u vrijeme dok je bio predsjednik vlade, da je bio dakle aktivan sudionik u građenju te jugoslavenske vanjske politike, što s jedne strane govori ne samo o nekoj njegovoj bliskosti sa predsjednikom države, dakle sa Josipom Brozom Titom, nego i o važnosti, značaju i, rekao bih tako, gotovo mudrosti koju je Džemal Bijedić kao političar imao i koju je u cijelosti na neki način posvećivao Bosni i Jugoslaviji. Ističe kako izložba prati hronologiju koja je zastupljena i u ovom drugom izdanju knjige, koja se samo djelimično razlikuje od prvog. Izložba je sastavljena od 26 panoa koji će biti dio stalne postavke u Muzeju Hercegovine u spomen kući Džemala Bijedića u Mostaru. U drugom izdanju ja sam samo proširio jednom diskusijom u vezi sa Bijedićevom angažiranošću neposredno nakon Drugog svjetskog rata, i to kroz jedan dijalog, rekao bih tako, sa nekim knjigama koje se pojavile u međuvremenu, a u kojima se pokušavalo Džemalu Bijediću spočitavati to da je on bio jedan od ljudi koji je osmislio način torture zatvorenika na Golom otoku. Ja sam u ovom drugom izdanju knjige pokazao da je to bila čista konstrukcija, dakle da Džemal Bijedić nema nikakve veze sa Golim otokom i da je on, kada je Goli otok otvoren, dakle kada je počeo primati prve zatvorenike početkom 49. godine, već davno bio napustio poziciju u Ministarstvu unutrašnjih poslova, gdje je bio od 45. od 48. Bijedić je rođen 12. aprila 1917. godine u Mostaru, gdje je i odrastao kao potomak ugledne trgovačke porodice. Bio je predsjednik Saveznog izvršnog vijeća, odnosno vlade socijalističke Jugoslavije. Organizator je nove bosanske privredne reforme i infrastrukture, posebno izgradnje moderne putne mreže, regionalnih vodovoda, gradskih kanalizacija i telekomunikacija, te 80. godina djelimično ostvarenog kulturnog projekta 1000 škola. Okolnosti pod kojima je avion u kojem se vozio Bijedić udario u stijenu nikada nisu rasvjetljene do kraja. S obzirom na to da je Bijedić uvijek bio uz Tita i da se spekulisalo da će biti njegov potencijalni nasljednik, ostale su sumnje u slučajnost avionske nesreće.